Hrvatskoj danas 85 novooboljelih. Kako će izgledati povratak u školske klupe? Hrvatski epidemiolozi ne vjeruju ruskom cjepivu. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. U protekla 24 sata zabilježeno je 85 novih slučajeva, pa je broj trenutno aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas 1236. Među njima je 126 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga je na respiratoru 11 pacijenata. U protekla 24 sata testirano je 990 osoba. Od ukupno 165 obrađenih testova danas je 29 novooboljelih osoba pozitivno na COVID infekciju s područja Splitsko-dalmatinske županije. Nakon nekoliko dana u kojem je brojka oboljelih dosezala rekordne iznose, na današnji dan broj zaraženih u opadanju. Naime, zabilježeno je 85 novih slučaja zaraze koronavirusom, dok je na području naše županije u protekla 24 sata detektirano 29 novih oboljenja. U odnosu na jučer nema preminulih osoba. Hrvatski sabor priopćio je da je djelatnik saborske straže pozitivan na koronavirus. Identificirani su svi njegovi kontakti kojima je određena mjera samoizolacije. U skladu s preporukama nastavnog zavoda provedena je dezinfekcija saborskih prostorija, a odsutni djelatnici zamijenjeni su kolegama koji su pozvani s godišnjeg odmora. Jesen će biti ozbiljna situacija. Treba će nam više napora da držimo sve pod kontrolom, jer u jesen, osim COVID-a koji ne posustaje, imat ćemo i druge respiratorne infekcije, izjavila je jučer doktorica Alemka Markotić. Najviše novo zaraženih je iz Zagreba. Njih ukupno 45 je pozitivno na COVID infekciju. Od ukupnog broja oboljelih u Splitsko-dalmatinskoj županiji, iz Splita je 11 osoba, iz Runovića 6 osoba, iz Mijavaca 2 osobe, dok po jednu novo zaraženu osobu broje Dugi Rat, Imotski, Podbablje, Kaštela, Marina, Podstrana, Makarska, Podgora i Hvar. Na bolničkom liječenju nalazi se 13 COVID pozitivnih osoba u KBC-u Split, dok se jedna osoba nalazi na respiratoru. Od 25. veljače, kad je zabilježen prvi slučaj zaraze u Hrvatskoj, do danas je ukupno zabilježeno 6656 osoba zaraženih novim koronavirusom, od kojih je 166 preminulo, a preko 5200 osoba se do sada uspješno oporavilo. Kako se bliži početak školske godine, tako je sve više pitanja o izgledu i načinu organiziranja nastave za sve učenike u rujnu. Imaju li škole dovoljno kapaciteta, te što u slučaju izbijanja žarišta u nekoj od obrazovnih ustanova, samo su neka od pitanja na koje je odgovor potražio Božidar Lončar. Za točno 3 tjedna započinje nova školska godina. Naravno, pitanja još i dalje mnogo. Ministarstvo obrazovanja je ponudilo trenutno 3 modela održavanje nastave za iduću kalendarsku godinu. O samim informacijama, detaljima ćemo pitati mog današnjega gosta, gospodina Mladena Kamenjarina, dopredsjednika udruge ravnatelja srednjih škola. Evo, gospodine Kamenjarin, sutra je zapravo sastanak svih relevantnih aktera, predstavnika ministarstva, sindikata, učitelja, ravnatelja, samih roditelja, naravno. Po vama, koji je nekako scenarij trenutačno najrelevantniji, naravno, za područje srednjih škola? Dobar dan, pozdrav svima. Koji je najrelevantniji? Po meni, s obzirom na iščitavanje svega izjava dosadašnjih aktera koji su sudjelovali, je povratak učenika u škole. Normalna početak nastave, to očekujemo svi. Svi, kad kažem svi, mislim na većinu profesora, ravnatelja, učenika. S obzirom na situaciju koja je bila, to nestrpljivo iščekujemo. A hoće li taj scenarij biti, ovisi o sutrašnjem sastanku, odnosno vidit ćemo koji će do sve prijedloge komisija donijeti za početak nove školske godine. Smatrate li, dakle, da srednje škole imaju dovoljno kapaciteta, ne bi li mogli, dakle, odvojiti te razredne odjele, naravno u slučaju ako dođe i do zaraze? Pa po meni imamo. Imamo dovoljno kapaciteta, neke škole su u jednom turnusu, neke su u dva, ali uz neku sitnu prilagodbu može se organizirati. Što bi se dogodilo u slučaju, dakle, zaraze? Da li se ide u gašenje cijele škole, samo razrednog odjela? Vjerojatno će se ići, dakle, na izbjegavanje ovoga cjelokupnog lockdowna na razini, naravno, grada i županije. A po izjavama stožera, najvjerojatnije lockdown neće biti. Sinoć, slušajući ministra Beroša i ministra Božinovića, iščitao sam da vjerovatno ukoliko se desi negdje
žarište epidemije, da će se to odnosi samo na školu ili na kvart. Cijeli grad neće biti lockdown ili cijela županija, koliko sam ja čitao. A točno detalje ćemo vjerojatno dobiti upute. Bez tih uputa mi ne možemo sami na svoju ruku ništa raditi. Eto, uz to ste i ravnatelj ovdje učeničkog doma u Splitu, na koji se način učenički dom priprema za ovu nadolazeću godinu. Jeste li vi možda morali raditi neke preinake? Za sada nismo radili nikakve preinake, mi smo odradili dio prije. U petom mjesecu su nam se vratili učenici koji su polagali državnu maturu, koji su imali produžnu nastavu, koji su imali neke ispite, isto tako i studenti. Pridržavali smo mjera koje je propisao stožer i sve je štimalo u redu. Evo, također uz to došli su rezultati državne mature, završen je ovaj ljetni rok za upise na fakultet, koji nam kažu kako nikad manje učenika nije palo s jedne strane, a s druge strane nikad manji broj učenika, to je za maturanata, nije upisalo fakultet. Pa eto, kako vi to komentirate? Državnu maturu komentirati je malo teško. Pogotovo s obzirom na proteklu cijelu godinu, koja je bila u najmanju ruku neobična. Počevši od štrajka, pa korone, pa svega ostaloga. S obzirom na količinu znanja koju su djeca trebali primiti, s obzirom na sve sadržaje koje su trebali proći, s obzirom na online nastavu, s obzirom na nastavu koja se odvijala, rezultati su zadovoljavajući. Jer ja sam pristalica da se inicijativa ravnatelja i nekih profesora da se napravi inicijalni test na početku godine za sve srednjoškolce sad kada dođu, gdje će se vidjeti koji je obim znanja usvojen, odnosno koliko smo preskočili prošlu školsku godinu nekoga znanja. Gospodine Kamenjarin, što smatrate, bili ti rezultati inicijalnih testova bili lošiji, ali s druge strane što možemo i pozitivno zapravo izvući iz ove online nastave? Ne znam da li će rezultati biti lošiji ukoliko se provedu, jer do sada ih nismo ni radili. Neki profesori su radili za sebe, ali globalno na cijeloj razini nismo radili. Možda s obzirom na cijelu godinu bi trebalo napraviti, s obzirom što se dešavalo sve prošle godine, da se napravi taj inicijalni test koji će nam pokazati kolika je količina usvojenog znanja koje je bilo potrebno i koga smo mi predvidjeli. Vjerojatno je manje nego što je trebalo. Neki kalkuliraju sa podacima do 30%. Koliki su to, dok ne izmjerimo, odnosno dok ne provedemo testove, nećemo moći. Znate. Hvala vam puno, gospodine Kamenjari. Hvala vama. Eto, čuli smo našeg gosta, pitanja je mnogo, a odgovori na njih ćemo tražiti u idućih 20 dana do početka nove školske godine. Toliko od nas. Dok turistička sezona ide prema svom vrhuncu, hrvatski susjedi sve češće govore o stavljanju naše zemlje na crvenu listu. U isto vrijeme, splitska trajektna luka puna je poput prave košnice. Turisti i putnici neprestano dolaze ili se vraćaju sa srednjodalmatinskih otoka. O tome, ali i o sigurnosti na moru, te često nestašnom ponašanju slavnih stranih gostiju izvještava Antonio Plazanja. U jeku smo turističke sezone. Kakva je trenutno situacija u gradskom portu? Pa, s obzirom na situaciju i sve što nam se ovako ovih zadnjih par dana dešavalo vezano uz ove naputke stranih država za koronavirus, stanje je, ja bih rekla, i dalje povoljno. Znači, 68.000 putnika ovaj vikend, 16.000 vozila, je nam koncentracija kroz cijeli vikend bila više povraca otoka prema kopnu, ali sve u svemu i dalje nam putnici pristižu, možda ne nekim jačim tempom, ali u svakom slučaju nisu nas svi napustili, definitivno ima i dalje gostiju koji nam pristižu, tako da evo, upravo sad, doduše imamo malo gužvu u Supetru, ide nam jedna izvanredna linija u 11.30, tako da zadovoljni smo. Da, upravo sada možemo svjedočiti velikom priljevu gostiju, dakle turista, iz kojih zemalja njih najviše dolazi. Pa normalno, prije znači svih ovih novih naputaka, svakako su tu, znači, uz Austrijance koji su bili Slovenci, Njemci, Poljaci, tako da evo sad ćemo sigurno ovo ima situaciju povrata Austrijanaca i ostalih, ali i dalje nam pristižu i Poljaci, i Slovenci, i Česi. Znači, to su nam zaista ovi naši najvjerniji turisti. Mjere se postrožavaju iz dana u dan, tome svjedočimo svakodnevno. Neke zemlje govore da će čak staviti Hrvatsku na crvenu listu.
Koliko će se to odraziti na promet? Kakve prognoze imate? Pa slušajte, jako je nezahvalno sve to prognozirati, tako da ono što mogu reći da se nismo nadali ni ovako dobrim rezultatima. Napominjem da smo mi sada trenutno na 70% prometa u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Tako ne da smo zadovoljni, nego smo prezadovoljni, zaista ništa nismo, tako rekući, očekivali. Kad se sjetimo vremena kad su nam na otocima putovali putnici isključivo sa propusnicama, svi smo se bojali za sezonu, mislili smo da više stranog gosta nećemo vidjeti, pa evo, vidite i sami da posla ima, trudimo se, vozimo, reagiramo u skladu sa svojim mogućnostima i za izvanredne linije, tako da evo, odrađujemo najbolje što možemo i zaista se trudimo dati sve od sebe da i ova sezona posebna sama po sebi nekako završi na najbolji način. Što je s dolascima s otoka? Hoće li sada biti veći povratak s obzirom na situaciju pandemije koronavirusa? Pa hoće, već smo to malo svjedočili ovaj vikend i petak i subotu i nedjelju, imali smo jači povratak. Je da je tu bilo i smjene gostiju, ali još dodatno i ova situacija koja je napravila zaista malo jači pritisak. 7 izvanrednih linija ovaj vikend prema Supetru sa višom koncentracijom na gužve tamo. Ostali otoci popunjeni što se trajekata tiče, tako da očekujemo. Vidjet ćemo kako će se stvari mijenjati, mi ćemo nastaviti reagirati sukladno situaciji i evo, ima gostovi koji nam stižu i dalje, tako da nije sve još gotovo. Sigurnosna situacija, kakva je ona? Jučer smo mogli svjedočiti sudaru trajekta Šoltanka s Pasarom. Pa dobro, to se znači dogodilo, se uz zapovjednike vidio tu brodicu, primijetio da njezin kurs bi mogao uzrokovati sudar, trubio je maksimalno, međutim reakcije od brodice nije bilo, tako da to se dogodilo, prijavljeno odmah lučkoj kapetaniji, napravljeno je sve prema struci i ništa, nastavljamo ploviti, lučka kapetanija će postupiti prema svojoj proceduri. To su situacije koje se dešavaju, ono što je najbitnije da nema ozlijeđenih, da nema veće materijalne štete i to je ono što je najbitnije. Pitanje za sami kraj. Kakav je vaš odnos prema celebritima? Vidjeli smo da su neki od njih dolazili ovo ljeto. Kako se vi odnosite prema često njihovom bahatom ponašanju? Kakve oni zahtjeve također imaju? Vidjeli smo kako su se neki ponašali po srednjodalmatinskim otocima. Pa slušajte, što se Jadrolinije tiče, nama je svaki putnik prije svega. Tako da bez imena i prezimena, ako tako mogu reći, ono što mi smo uslužna djelatnost i svaki nam putnik treba biti jednak, da odradimo posao najbolje što znamo, da mu pružimo najbolju uslugu, pa bio on slavan ili ne, sasvim je sve jedno što se nas tiče. Najvažnije je da smo ljubazni prema našim putnicima, da možemo odraditi sve što treba, da ih prevezemo do njihovih odredišta i da ta usluga bude kvalitetna i zadovoljavajuća što se toga tiče. Rusija navodno ima cjepivo protiv koronavirusa. Hrvatski zavod za javno zdravstvo nije pretjerano naklonjen takvom cjepivu, te tvrdi kako za njega ne postoje znanstveni dokazi o učinkovitosti. Više donosimo u prilogu. Ruska federacija odobrila cjepivo protiv COVID-19. Kažu kako su time prvi u svijetu kojima je uspjelo za rukom registrirati lijek protiv koronavirusa. Ruski predsjednik Vladimir Putin je kazao i da cjepivo još nije prošlo sva klinička testiranja, dodavši kako funkcionira dovoljno učinkovito. Štoviće tvrdi kako se čak cijepila jedna od njegovih kćeri. Mi smo kao i uvijek odlučili provjeriti što o svemu ovome kaže glas naroda, ali i struka čija je uvijek zadnja. Neka on cijepi prvo sebe, a ne neku njegovu čije. Koje to falčete? To je samo laž, samo da bi se ljudi cijepili. Neka on cijepi prvo sebe, pa neka pokaže ispred cijeloga naroda, ispred cijeloga svita da je to cijepivo zdravo. Neodlučna sam. Mislim da to prerano je prebrzo. I da je sve skupa napravljeno, da samo da se šta više novaca izvuče, za koga, za farmaciju, ne znam za šta. Ne vjerujem. Nije to još isprobano. Ja volim hrvatsko cjepivo. Šta Hrvati odrede, to ćemo i napraviti. I šta naši glavari odrede, to će i biti. Naša vlada i Plenković. Rusko cjepivo, perfektno. Jako dobro rusko cjepivo. Samo pitanje ko će se prvi cijepiti kod nas. Vidite, Njemci imaju u 9. mjesecu, a prvi nisu imali, dok Rusi nisu imali. Sad će imati Amerikanci u 10. pa ćemo bijati. Vjerovatno biznis neki.
to treba platiti. Pa ja ne vjerujem u to. Ja sam stari čovjek. Ja u to ne vjerujem. A sad šta će vlada, šta će drugi u Europi reći, to je njihova stvar. Ali ja osobno ne vjerujem u to cjepivo. A ja mislim da to nije istina. Rusi su napredni u sveme. Kad je Rusi Dalmatinac se sastali, onda govori Rus koliko već njegov pas na mjesecu, a Dalmatinac mu kaže naš magarac cijeli dan je na suncu, non stop na suncu. Znači prvi svodnji tako oni cjepio, neće oni prije od Amerike i od Europe cjepio stvari, ja mislim. Prosto, po vama nema od toga ništa? A nema od toga ništa, trebamo se mi pridržavati, vjerovati u naše likare, u našu medicinu, jer naši ljudi poznati svugdje u svijetu. Znači, toliko smo pametni, ali treba srediti državu da nešto, da stvarno počnemo pametno raditi. Ja vjerujem da će naši sa Europskom unijom, to je daleko najpametniji svi. Ravnateljica Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije s ruskim cjepivom je izrazito oprezna. Ja inače kao čovjek koji radi u školskoj medicini i koji cijeli život već 25 godina cijepim djecu i mlade, mislim da je inače cjepivo i vakcinacija jedno od najvećih postignuća ovog stoljeća, odnosno 19. stoljeća već, i s time smo spriječili brojne zarazne bolesti. Pa isto tako se nadamo da ćemo zaustaviti koronu, međutim što se tiče ruskog cjepiva, nisam stručnjak vezano za cjepiva u smislu proizvodnje cjepiva i primjene. Međutim, mi znamo kada prođu sva klinička ispitivanja određenog cjepiva, cjepivo ide van, odnosno u primjenu. Mislim da je ovo još, s obzirom na iskustva sa drugim cjepivima, mislim da je ovo još prekratki rok da bi mi već govorili o primjeni tog cjepiva. Ali evo, strpimo se pa ćemo vidjeti. U ovoj situaciji sigurno mislim da još nije za primjenu, jer je prekratko razdoblje od testiranja cjepiva, od kliničkog ispitivanja do primjene. Ali nadajmo se u budućnosti da će se cjepivo napraviti, odnosno ispitati, već je napravljeno, ali klinički ispitati da može ići u primjenu. Bilo kako bilo, provjerenog lijeka još uvijek nema, a nama ostaje biti samo odgovornima i pridržavati se svih propisanih epidemioloških mjera. U minutama koje slijede selimo se u Aržano, gdje je naša TV ekipa prisustvovala posljednjoj održanoj svetoj misi Don Ante Čipčića. Don Ante je nakon 55 godina svećeničke službe prenio posebnu poruku zahvale svim svojim župljanima i posjetiteljima. Na dan blagdana Svetoga Roka u Aržanu u župi svih svetih bilo je posebno i emotivno. Don Ante Čipčić nakon punih 18 godina u ovoj župi održao je posljednju svetu misu. Svećenik živi dok živi. I svećenik je dok je god živ. Prestaje njegov rad, bolest teška i smrt. A inače uvijek treba raditi ono što je. I moliti, i propovijedati, poučavati i najvažnije biti uzor svojim vjernicima, ljudima, kao što sam danas i vama ovdje. Nije lako ići do duše, idem na svojim kolegama u Split, u dom. Oni su malo stariji od mene, a imam mlađe, oni su teže bolesni. I imat ću društvo, ali ostat bez svoje pastve, bez svoga stada, bez svojih vjernika, to je malo teško. Naučio sam na to. Zato sam se spremao cijeli život, 10 godina školovanja u Zagrebu, pa tolike godine u župama, u praksi. Uf. I sada mnogi stari ljudi, kad odu u mirovinu, zamru. I brzo umru. Ali mi svećenici, ne. Iza Don Ante je 55 godina svećeničke službe. Put mu nije bio jednostavan. Svoje životno iskustvo nastojao prenijeti mlađim naraštajima, a upravo se ti mladi s ponosom sjećaju svog djetinjstva. Samo dobro. Uvijek nam je bio uzor i vodio nas je, nas ministrante, uvijek nam dava dobar primjer i
samo dobro od njih smo naučili. Ovo ja ću ga pamati po puno dobrih situacija. Te situacije su uglavnom izvan crkve, izvan misa. Jako je bio društvena osoba. Volio se družiti pogotovo s nama mladima. Zajedničke nekakve radne akcije oko crkve, oko župne kuće, druženja u našim kućama kad bi došao na ručak, dogodovštine njegove, uvijek je bio jako dobar prijatelj. O veličini čovjeka govore njegova djela. Čovjek koji je donio jedan, ja bih rekao, novi duh, radost, veselje, jedan običan čovjek koji jednostavno nije krio niti svoje pozitivne ni negativne, niti mane, niti nekakve svoje, ja bih rekao, te svoje usađene vrijednosti. Bilo je baš onako kako smo očekivali, kako posljednja misa i treba izgledati, dostojanstveno i neponovljivo. Složni su bili svi prisutni. Pa je posljednja misa, ali Don Ante ostaje u Aržanu i ostaje sa pukom Imotske krajine i Aržana, zato što je Don Ante jedna gotovo neponovljiva osoba. Istovremeno je razigran, ozbiljan, duhovan je. Hvala mu za sve ono što je učinio u materijalnom kontekstu za župu Aržanu, ali najviše što je molio za župljane i za dobar pravac ovoga mjesta, i to je Tonina Antina ostavština, nešto što ćemo pamtiti i ono što ostaje iza njega. On sad će živjeti u mirovljeničke dane, ali mislim, obzirom na njegov karakter, da je on jako mobilan, i mislim da će on i dalje posjećivati Aržanu. Još jedno, ime svih Aržančana, ime Splitsko-dalmatinske županije, mu se zahvaljivam za 18 velikih godina na Aržanu, u župi Aržanu. Pa pamtit ću ga po njegovoj osebujnoj i originalnoj ličnosti, jedan neponovljiv svećenik koji, ono kako mi kažemo, što je na umu, to i na drumu. Znači, nemate diplomacije kod njega. Jedna iskrenost je ono što ga krasi, i ljubav prema ljudima na poseban način, prema mladim ljudima. To govorim iz iskustva, jer Don Tonu poznajem od svoje 4. i 5. godine života, kada je dolazio i u moju obitelj, dok je još bio župnik u Rudi. I znači, jedan originalan, osebujan svećenik koji i kroz kritiku zapravo udjeli blagoslov. Tko ga dobro ne poznaje, može biti na prvi mah zbunjen, jer u njega nema rukavica, on je onakav neposredan, iskren, ali što je najbitnije, dobro namjeran, dobrohotan, i uvijek su mu dobro na poseban način mladih ljudi na prvom mjestu. Ostaje neizbrisiv trag ispunjen mudrošću, vedrinom i humorom. Don Ante Čipčić nastavlja svoj životni put uz podršku i najljepše želje svojih sumještana. Ovog je vikenda općina Klis proslavila svoj dan i blagdan svog nebeskog zaštitnika Svetog Roka. Svečanost je obilježena svetom misom i procesijom kroz mjesto, te pučkom feštom podno povijesnom Megdana, gdje su publiku do kasno u noć zabavljali Matko Jelavić i Zlatko Pejaković uz stroge epidemiološke mjere. Klišani su obilježili dan općine i blagdan svog nebeskog zaštitnika Svetoga Roka 16. kolovoza, kako tradicija i običaj nalažu. Kao i svake godine, svećanost je započeta nedjeljnom jutarnjom misom u crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije, te procesijom kroz samo mjesto uz stroge epidemiološke mjere. Iako je dio uobičajenog prazničkog folklora ove godine izostao zbog koronavirus pandemije, to i dalje nije spriječilo mještane, ali i domaće te strane posjetitelje, da u predivnom ambijentu stare Kliške tvrđave postanu dio ove velike ceremonije. Župnicima se ove godine obratio fra Bože Vuleta u pratnji kliškog župnika Don Mira Šestana. Vaša općina, odnosno ovdje mjesto Klis, je doista gradna, i ne znam kome sve treba zahvaliti, to bi načelnik znao puno bolje, da ste tako prilijepo uredili taj grad na gore, taj stari grad tvrđa, svijetli, preuređen. Hvala svima koji su napravili. Ali taj grad na gore, on svijetli noć, ali treba dalje raditi na tome da vi kao vjernici, vi kao članovi ove općine, dalje radite da svojim životom svim budete grad na gore, da svijetli. Da od osko, kad pogledate dolje, predivno pogled. A što još ostaje? Da život u tome što vidite bude također predivan. Čitava je fešta nastavljena kasno navečer na centralnom trgu Pono Megdana u ugodnom ambijentu, te u istinu intimnoj i prijateljskoj atmosferi. Ja i Zlatko Pejaković smo tu došli, mi odavno već nastupamo zajedno
već desetljećima, ni ne pamtim otkad. Uglavnom imamo jedan duet koji ćemo večeras isto otpivati, koji je u zadnje vrijeme dosta onako popularan, moja pjesma. Sve u svemu drago mi je radi Klisa. Klis je uvijek bio pokret otpora. Klis je uvijek bio mjesto tvrđava, čuvanja svoga duha, svojih običaja, svoje glazbe. I drago mi je da smo tu baš nas dvojica, jedan Dalmatinac, jedan Slavonac. Lipo je. U cijelom su ambijentu naravno uživali sami posjetitelji koji nisu krili zadovoljstvo kako se ova ceremonija održala unatoč koroni. Ovakve su večeri idealna prilika za druženje, okupljanje sa starim prijateljima te prisjećanje na najljepše uspomene kojima su Klišani vezani za svoj rodni kraj. Vjernica sam i meni je najvažniji obred u crkvi. Trodnevnica je Velikoj Gospi, Svetom Roku. E, ove godine nismo imali procesiju, a tako je bilo, a inače malo smo izašli, to je naše mjesto, ja to volim jer sam ja duše Klišanka. Evo, Matko Jelavić, kako vam se trenutno čini, je napravio dobar štim? Famozno, to su naše pisme domaće, to ja podržajem, to su iz vremena moje mladosti. Slušajte, to je nešto jače od nas, ali puno to ja to ne vjerujem, zato sam hrabra. I kako? Sveti Roko je zaštitnik bio od kuge, pa je zato zaštitnik i u današnjim vremenima. Koncert je super, a nadam se da će biti od Zlatka još bolji. Obožavam jednog i drugoga. Eto, ako može za kraj, ko biste poruku imali za sve Klišane povodom Dana grada, Dana općine? Pa da se vesele i da vode računa o svom zdravlju, s obzirom na ovakvu situaciju. Budući da sam ja iz Zagreba i ovo je nešto predivno za mene, odlično, prekrasno, nemam riječi. Jeste li prvi put u Klisu? Ne, nisam prvi put u Klisu, budući da mi je suprug iz Klisa, onda svake godine dolazimo u Klis. Bez obzira kako ko gleda, kako ko to drži do toga, blagdane treba poštivati. Kad ne bude blagdana, nek nema ni nas. Šta ćemo živjeti? Za koga? Zašto? A mi koji stari smo, ako mi slavimo, slavit će mladi za nas i nek se ugledaju malo u nas, tako? A za kraj potpunu euforiju se pobrinuo jedan od naših najvećih zabavljača, Zlatko Pejaković. Svirati u ambijentu srednjovjekovne trđave na Dan općine i Blagdan Svetog Roka posebna je privilegija za svakoga glazbenika. Istaknuo je Zlatko. Fešta je bila kao i svaka druga fešta, dobra, odlična, sve divno i krasno. Bilo je veselo, ludovalo se, pilo se, jelo se. Na Klisu mi je odlično, zato što je fino, fin je zrak, fino nije stubasto onako kao dole na moru, ali ovaj i Klis sam kao Klis meni je uvijek to bio onako wow, volim te kule, gradove, stare i tako, tako da mi je fantastično. Klišanima još jednom čestitamo Dan općine i Blagdan Svetog Roka, te im se zahvaljujemo na odličnom gostoprimstvu. I ovaj su put, kao i ko zna po koji put u svojoj povijesti, pokazali kako su jači od bilo kakve nedaće koja im se nađe na putu. U proteklih 7 mjeseci 2020. u Veloj Luci je ostvareno 52.432 noćenja, ili 50% manje nego za isto razdoblje protekle godine. Najveći pad noćenja zabilježen je u hotelskom smještaju i to od 72%. Moramo naglasiti kako najveći hotel u Veloj Luci, hotel Poseidon, nije otvoren, dok je hotel Jadran radio samo nekoliko dana tijekom srpnja. Najmanji pad noćenja od 10% bio je u kampu Mindel. Što se tiče proteklog 7. mjeseca, tu su podaci znatno povoljniji. Ukupno je za srpanj zabilježeno 38.159 noćenja ili 64% u odnosu na lani. Tako je u privatnom smještaju ostvareno čak 79% od prošlogodišnjih rezultata, a jedino povećanje broja noćenja bilo je u kampu Mindel. I ove godine naši najvjerniji gosti su Slovenci sa ostvareni 10.115 noćenja ili samo 2% manje nego lani. 7% manje noćenja ostvarili su Nijemci i Hrvati, dok su najveći pad zabilježili gosti iz Velike Britanije, čak 70%. Slijede Poljaci sa 62%, Austrijanci sa 43%, te gosti iz susjednih zemalja Srbije, Bosne i Hercegovine te Italije. Obzirom na trenutni broj gosti u početku mjeseca kolovoza, očekujemo da će se rezultati još više približiti onima iz 2019.
Tome se nadaju i vlasnici nedavno otvorene luke nautičkog turizma koja je svoje vezove ponudila prvim nautičarima još u svibnju. Da je Hrvatska nautičarska sila, a po pitanju čartera smo prema mnogim mjerilima čak i globalni lider, uopće je poznata stvar. No usprkos tome, investicije u nove nautičke kapacitete, prvenstveno marine, relativno su rijetke i uglavnom skromne. Zbog toga je zanimljiv projekt Marine Korkira koji je nedavno zaživio u Veloj Luci na Korčuli. Radi se o investiciji teškoj 42 milijuna kuna u koju se upustila tvrtka Ovalis Nova u vlasništvu poduzetničke obitelji Šegon koja je u Veloj Luci tijekom 2011. izgradila istoimeni hotel, Hotel Korkira. Iako se projekt odužio malo više nego što je bilo planirano, tijekom 2018. i 2019. obavljeni su građevinski radovi, a ove godine je marina i otvorena. Uporabnu dozvolu dobili su sredinom svibnja. Marina Korkira ima 132 veza te bar i restoran s pogledom na cijelu Velolučku valu. Kako su u Veloj Luci poprilično udaljeni od većine hrvatskih zračnih luka, a i glavnih međunarodnih prometnica, Marina Korkira za sada svoje kapacitete puni tranzitnim gostima, kaže i napominje direktor Ivo Šegon. A sutra nas očekuje promjenjivo i nestabilno. Mjestimice s kišom te pljuskovima i grmljavinom, češće na zapadu zemlje. Lokalno je moguće i zaženije grmljavinsko nevrijeme, slab do umjeren jugozapadni i jugoistočni vjetar, na Jadranu jugo. Postepno će okretati na sjeverozapadni i sjeverni prema večeri i bura na sjevernom Jadranu. Najniža temperatura zraka od 14 do 19, na Jadranu od 20 do 25, a najviša dnevna od 23 do 28, u Dalmaciji do 30 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima televizije Jadran. Srdačan pozdrav! We'll be right back.